Nakon šest tjedana rasta, prošli tjedan donio je neodlučnost na ukupnom kripto tržištu. Tjedan je krenuo snažno, a kao što smo najavili, medvjedi su uspjeli spustiti cijenu tržišta do 2,4 bilijuna dolara. Što možemo očekivati ovaj tjedan? Bikovi su bili neuspješni u proboju ključne zone na 2,62 bilijuna dolara to je zona koju moraju savladati ako žele dignuti vrijednost ukupnog kriptotržišta do idućeg cilja na 2,83 bilijuna dolara. Desno rame se počelo formirati kod potencijalnog obrazca preokreta glave i ramena, a to je dobra vijeza medvjede. Uspješnim probojem ispod zone 2,4 bilijuna dolara, medvjedima je idući cilj srušiti ukupno kriptotržište do 2,12 bilijuna dolara. Nakon velikog i brzog rasta možemo očekivati korekciju, to jest pad cijene. Neće biti iznenađenja ako ukupno kripto tržište padne čak do razine 1,6 milijuna dolara. Bitcoin je prošli tjedan postigao najveću cijenu ikada od 73.835 dolara, nakon čega je potono 11%. Bikovi nisu uspjeli održati momentum nametnut početkom tjedna a neuspješno su pokušali probiti ključnu zonu 71 tisuća dolara. Ipak, uspjeli li bikovi probiti tu zonu, idući ciljevi su na 81 300, te nakon toga i 83 400 dolara. Bitcoin trenutno pokazuje znakove neodlučnosti, a harami oblik najavljuje da bi medvjedi mogli ponovo preuzeti kontrolu. Cilj medvjeda koji smo najavili u prošlom tjednu na 65.500 dolara medvjedi su ovaj tjedan uspjeli ostvariti. Uspješnim problem ispod zone 65.500 dolara, idući cilj medvjedima je spustiti cijenu Bitcoina do 63.000 dolara. Nakon šest tjedana rasta i eter je prošli tjedan po tonu 6%. Bikovi su tokom tjedna ponovo neuspješno pokušali probiti ključnu zonu 4000 dolara, a koju su medvjedi uspjeli obraniti. Bikovi moraju probiti zonu 4000 dolara za nastavak rasta cijene etera. Uspješnim problem iznad te zone bikovima je idući cilj zona 4400 te nakon toga 4625 dolara. Medvedima je i dalje prvi cilj pokušati spustiti cijenu etera do 3525, te nakon toga i do zone 2800 dolara. Informacije o ostalim tokenima i coinima, kao i cijene koje gađaju bikovi i medvjedi, potražite na FIMA Kripto Discord serveru. Pokrenuli smo FIMA Kripto Discord server, društvenu zajednicu u kojoj ćemo svi zajedno pričati o kriptovalutama, ali i ostalim stvarima iz svijeta financija. Ukoliko imate bilo kakvih pitanja u vezi same prijave, slobodno nas kontaktirajte preko naše web stranice ili na društvenim mrežama. Otkako El Salvador proglasio Bitcoin zakonskim sredstvom plaćanja 2021. godine, država je strateški kupovala tu kriptovalutu čak i tijekom medveđeg tržišta, što je tada uzrokovalo značajne gubitke u njeznom portfelju. Nacionalni portfelj sad iznosi ukupno 2861 bitcoin i procijenjen je na približno 207 milijona dolara s nerealiziranom dobiti od prilike 85 milijuna dolara. Ova postojanost im se isplatila. Unatoč ovim značajnim dobicima predsjednik Bukele je naglasio da El Salvador nema namjeru prodavati svoje udjele u bitcoinu. Umjesto toga država ih promatra kao stalnu rezervu što ukazuje na dugoročnu predanost kripto strategiji. Volumen trgovanja Bitcoin ETF-ovima je sredinom ožujka već 66 milijardi dolara i značajno je nadmašio volumene u sjećnju od 30 i veljače od 31 milijarde dolara. Prošli četvrtak prije nego je cijena Bitcoina naglo pala, dnevni volumen trgovanja Bitcoin ETF-ovima iznosio je 8 milijardi dolara. To je treći, najveći dnevni volumen trgovanja. Rekordni dnevni obujem trgovanja za ETF-ove i dalje je 9,9 milijardi dolara, a postavljen je petog ožika kada je Bitcoin prvi put probio svoju prethodnu najveću cijenu od 69 tisuća dolara. Nakon pada cijene bitcoina i ovi su prošli petak zabilježili jedan od svojih najnižih dnevnih neto priljeva od samo 132 milijuna dolara, a što je najniža razina u proteklih 8 dana trgovanja i pad od 80% u odnosu na dan ranije. U s trenutnim padom, analitičari JP Morgana procijenili su za sljedeće 2 do 3 godine 62 milijarde dolara priljeva u bitcoin ETF-ove. Prema procjenama Kantor Fitzgeralda je sjećnja kad se Bitcoin trgovao po cijeni od 40.000 dolara, samo su dvije od 13 tvrtki za rudarenje očekivale da ostanu profitabilne nakon halinga. Međutim, s trenutnom cijenom Bitcoina koja je skočila na 67.000 dolara svaka analizirana tvrtka, uključujući Marathon Digital, Riot Platforms i Iris Energy, predviđa da će biti profitabilna. Ovakvi optimistički izgledi su olakšanje za dugoročne investitore u dionice rudarstva. S halvingom koji se očekuju u travnju, analitičari sugeriraju da su rudarske tvrtke dobro pozicionirane da iskoriste kontinuirani rast bitcoina, što ukazuje na obećavajuću budućnost industrije. Axelar je osmišljen kako bi omogućio prijenos sredstava i podataka preko različitih blockchain mreža, omogućujući im da rade zajedno i sigurno dijele informacije. Takva interoperabilnost između više lanaca blokova mora biti sigurna, brza i jednostavna, a budućnost Web3 u veliko visiju mogućnostima dovršetka transakcija u višestrukim ekosustavima blockchaina. Axelar pokreće decentralizirana otvorena mreža validatora. Svatko se može pridružiti mreži, koristiti je i graditi na njoj. Paketi protokola, alata i API-a dizajnirani su tako da programeri grade aplikacije na jednom lancu blokova, a korisnicima se omogućuje interakcija s vlasnicima imovine i decentraliziranim aplikacijama na bilo kojem drugom lancu blokova. Nadogradiva arhitektura omogućuje jednostavnu integraciju novih lanaca blokova, a trenutno povezuje više od 50 lanaca blokova. AXL Token je izvorni token mreže Axeler. Koristi se za poticaj i plaćanje naknada validatorima, a ulagačima da je pravo upravljanja mrežom. S tržišnom kapitalizacijom od 1,15 milijardi dolara, trenutno se nalazi na 92 mjestu najvećih kriptovaluta. Zbog svoje sigurnosti, skalabilnosti i mogućnosti programiranja, Axelar je prepoznat kao predvodnik u međulančanim rješenjima za Web3.